U kojoj mjeri se vi zajedno sa Zelenim blokom pripremate za izbore? Pripremamo se. Pripremamo se za izbore, radimo na tome, a modalitet izlaska, to je stvar o kojoj ćemo razgovarati s time da, i koristit ću i ovu priliku da to naglasim, mi još uvijek ne znamo pravila po kojima ćemo ići na te izbore. Mi ne znamo pravila po kojima ćemo ići na parlamentarne izbore 2024. godine. Zašto? Zato što je Ustavni sud ukinuo zakon o izbornim jedinicama, a vladajući već godinu i dva mjeseca od kad su nam poznati podaci o popisu stanovništva iz 2021. godine nisu predložili adekvatnu izmjenu. A za predsjedničke izbore, ukoliko se Zoran Milanović kandidira ponovno, ima li on apsolutno vašu podršku? To nije te... Šalim se, naravno. To je tema o kojoj ćemo razgovarati kad dođe vrijeme. Prvo, on mora reći da se kandidira, a nakon toga ćemo na tijelima stranke o tome razgovarati. Ja ne vidim zašto ga ne bi podržali. Ali to što će biti stav SDP-a o predsjedničkim izborima, nema nikakve veze sa suradnjom sa bilo kime na parlamentarnim, lokalnim, europskim i svim drugim izborima koji će se možda u međuvremenu dogoditi, fale mi još samo oni za mjesne odbore. Primjerice, ukoliko možemo, ima nekog drugog kandidata za predsjednika, mi glasimo... Svaka stranka će odlučiti na parlamentarnim izborima koga će podržati. Uostalom, prije tri godine mi smo na izborima podržali u prvom krugu istu osobu. Jedan je bio kandidat SDP-a, možemo ga nije podržao, kakav problem. To su predsjednički izbori. Bira se za osobu imenom i prezimenom.